A mi idemo dalje. Dokumentarni film Marine, redateljice i scenaristice Željke Sukove, sestrične glumice Nine Violić, imat će uskoro svjetsku premijeru na kanadskom festivalu dokumentarnog filma Hot Dogs u Torontu. Hot Dogs znači vrući dokumentarci, a sve što je vruće nas itekako zanima. U glavnim ulogama nastupaju unuke pokojne Marije Violić, Nina, Željka i Danira, koje pozovu susjede na druženje povodom prisjećanja na baku Mariju. Svrha njihova okupljanja je rješavanje jedne neispunjene obiteljske dužnosti prema pokojnici, a u prilogu ćete doznati ko je točno. Ivana Nanut razgovarala je s obje unuke Željkom i Ninom, te doznala tko je bio zaslužan za najviše nepodopština dok su bile kod bake Marije, teške ovisnice o dinastiji. Nakon što je baka Marija oslijepila, i dalje je obsesivno slušala Kristel i Alexis kako se svađaju, a unuke su je prepričavale titlove. Totalno nadrealno, pogledajmo. Baka je u stvari umrla i nije ono, niko se pobrinuo da taj grob obilježi. I mi u stvari nismo ni mogli naći grob. Željki pala na pamet ta ideja prije godinu dana da napravimo natječaj među stanarima zgrade, gdje je baka živjela da oni osmisle njezinu nadgrobnu ploču. Danira! Živjeli? Mi smo nažalost uspjeli pronaći jednu jako malu zbirku bakinih golih slajdova. Imala ih je više i to je negdje Barba bacio, ne znam da li svjesno ili nesvjesno. A baka je pred smrt čak rekla da se to može koristiti u umjetničke svrhe. Ja sam Cvjetana Lovrić, prva susjeda sa pokojnom Marijom i bili smo intimne. Čekaj, ovdje još dodatno. Vaza koja je tu. Ja bih je premijestila tu niža. Hvala lijepa. Nabijemo smaku. Meni je bilo recimo jako dragi i smiješan trenutak kad je jedan od susjeda naručilo velo luku od ovih četka. I onda, naravno, bend nije nikad čuo za, ni za velo luku, ni za pjesmu. Nisam se ni nadala da ću pobjediti, međutim, kažem kako sam je jako dobro poznavala, a unuke su htjele da ideja bude takva koja bi se sviđala pokojnoj Mariji, ne nama. Baka je bila najljepša djevojka u selu. Baka je obožavala zelenu boju, voljela je šeri brendi. Baka je biti gledala prvo sama dinastiju i pratila kao vjerovatno sve žene te generacije i onda ona je s vremenom počela, prvo je nosila onako naočale, dosta imala veliku dioptriju problema s tim i onda je s vremenom oslijepila i još uvijek joj zanimali ti dijelovi dinastije jer ona je toliko trajala da već je baka i bila slijepa i onda bi ja dolazila kod nje i ona bi ovako stala ispred tog ekrana. I onda bi ja čitala tekst, a ona je slušala to sve i onako vidjela je neke obrise na televiziji. S obzirom na Ninin način života i rada i razmišljanja, mislim da je ona njoj najbliža. Ona je bila bohem, pjesnikinja, slijepa, vrlo načitana, širokog znanja i ugodna za druženje. Željka je nekako najbliža intimno sa bakom bila, a ja nekako možda to u nekom karakteru. Možda misli na nagle prelaze iz depresivnog u euforično stanje. Tu sam baš nekako slična. Ona je slijepa, sve radila. Slijepa sam, netko me
ne vidi. Slijepa sam i sretna sam, nitko me ne vidi. U stvari jedina osoba koja je bila vjernica u našoj obitelji, ali zaista, mislim, mi smo svi to negdje se odmaknuli, još njeni sinovi, pa onda mi pogotovo, ali kod nje je to bilo zaista nekako iskreno, pa smo onda se mi mogli unutar toga sprdati, jer je to stvarno bilo ono potpuno čisto. Ona je zaista iz punog uvjerenja slušala Radio Vatikan. Poznata priča u obitelji je ta da je Nina radila uvijek velike nepodopštine i uvijek smo se tome užasno smijali i prisjećali se toga iz bakinih priča, jer ja se toga baš toliko niti ne sjećam. Uglavnom, bilo je ono momenata kad bi ona napunila kadu vodom pa bacila sve cipele baki unutra da plivaju, ili šta ja znam, kad je došao pop krstit kuću, onda je blagoslovit, onda bi ona njemu rekla sve moguće psovke, onako bi stala ispred njega i sve ono što je baka rekla da se ne bi smjela, onda je ona to namjerno napravila. Morala me po kiši hraniti sa kišobranom i prvo je golubić morao jest, pa mačka, pa onda ja. Slijepa sam, slijepa sam, nitko me ne vidi.